Zamislite, braćo i sestre, kad se sretnu dvije osobe, ko ide brže onoj drugoj osobi u susret? Ko ide brže? Ko čvršće zagrli kad se dvije osobe sretnu? Onaj koji više voli. Kaže uzvišeni, ko mi se približi za pedalj, ja mu se približim za lakat. Ko mi se približi za lakat, ja mu se približim za hvat čitav, subhanallah, za širinu čitavu. A onda kaže, وَمَنْ اَتَانِ يَمْشِ اَتَيْتُهُ هَرْوَلَ. A onaj kaže, ko mi krene i dođe hodajući, ja prema njemu krenem trčeći, subhanallah. Vjerodostojan hadis poslanika, sallallahu alaihi sallam. Zamisli kakvog gospodara imaš, subhanallah. Kaže, jedan velika, nije čudno kada se siromah umiljava bogatašu, jer mu treba nešto od njega, to nije čudno. Siromah moli bogataša, ali je čudo svih čuda kada onaj koji je bogati, koji je silni, koji je moćni, koji je iznad svega, na najljepši način se obhodi prema siromahu. Gledaj kako se gospodar prema tebi i meni obhodi. Približi mi se za pedalj, kaže gospodar, ja ću tebi za lakat. Približi mi se za lakat, ja ću tebi za čitavu širinu. Za čitav. A kaže, ako mi kreneš, hodajući, ja ću tebi trčeći. Zamislite, braćo i sestre, kad se sretnu dvije osobe, ko ide brže onoj drugoj osobi u susret? Ko ide brže? Ko čvršće zagrli kad se dvije osobe sretnu? Onaj koji više voli. Onaj koji više poželio. Allah ti kaže, ko krene prema men hodajući, ja ću prema njemu trčeći, subhanallah. Allahu pripada najljepši primjer. Jer razumiješ kakvog gospodara imaš, subhanallah? Jer razumiješ veličinu svoga stvoritelja? Jer razumiješ koliko Allah plemenit prema tebi, a nisi ni svjestan obe toga? Kao što u Kur'anu kaže, ja ejuhel insanu, ma garrake bi rabbikel kerim. O insanu, nemoj da te obmane to što je gospodar tvoj plemenit. Što ne vidiš koliko je tvoj gospodar plemenit, subhanallah? Stvorio te, nisi mu trebao, to je Allahova ljubav prema tebi. Jer to što ti sad postojiš je samo Allahova milost prema tebi. Čime si ti to zaslužio? Kako si ti to izabrao ili izabrala? Nema tog tvog odabira. Allah te počastio. Gospodar te počastio i dao ti uputu, subhanallah. Dao ti Kur'an i Kerim, gledajte, za kojeg je on obećao da će ga čuvati. Znam se da ti je dao knjigu i nije kazao da će je čuvati, nego da prepusti ljudima. Ljudi zagubi lako stvari. Gospodar ti dao vjerovjesnika, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Milo svim svjetovima. Onoga koji je kazao, subhanallah, pazi kako, treba o tome razmišljati, braću i sestre, to se mora u tvom imom srcu probuditi, da bi tu vjeru mi ljudima prenijeli i dostavili. Kaže Resulullah sallallahu alaihi ve sellem, kad god sam birao između dvije stvari koje su dozvoljene, uvijek sam birao onu koja je lakša. To je tvoj gospodar koji je miljenika takvog poslao, subhanallah. I zato, braćo i sestre, kad vidiš Allahu veličinu i kad vidiš Allahu ljubav prema tebi, šta možeš drugo nego da se postidiš njegove milosti, njegovoga magfireta, subhanallah. Šta možeš drugo? Kad je jedan beduin tako razgovarajući sa Allahom, pa se prenose njegove riječi u nekim knjigama od velikana, kaže, kazao je gospodaru, ja sam ja, ti si ti. Gospodar, ja sam rob, a ti si rab. Gospodar moj, ja sam onaj koji se vraća grijesima stalno, a ti si onaj koji se vraća svome oprostu stalno. Allahu, molim te, postupi sa mnom po milosti svojoj, a ne po pravdi. Jer ako po pravdi bude, ja znam da nisam zaslužio ništa osim onoga što nije za mene dobro. Ali po milosti, ako bude gospodar, ja znam da me dobro čeka. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, svi oni koji gledaju, koji slušaju, ja bi zaista volio jednu važnu poruku da uputim, jer ljudi zovu, pišu često i meni i drugim imamama i tako dalje. Znate šta je suština problema koje ljudi imaju? Žale se ljudi na raznorazne probleme. Taj haos kojeg imaš u porodici. Te neraščišene račune koje imaš sa svojim roditeljima, sa svojom djecom, sa svojim rođacima i komšijama. To što misliješ i vjeruješ i osjetiš da ti, kao što kažeš, ništa ne ide u životu. To što imaš osjećaj da ti je tako težak hal u tvojoj duši, to što najveće zanoćiš i jutro se probudiš i plačeš, a ne znaš zašto plačeš, smisao svega toga, brate i sestro, ogleda se u tome što se stalno baviš posljedicama, a ne razmišljaš o uzrocima svoga stanja.
A šta je uzrok toga stanja? Daleko si od gospodara koji je od milostivih najmilostiviji. Zar misliš da je moguće biti blizu ovakome gospodaru, a nesretan ostati, subhanallah? I nemoj da tražiš izgovor, i nemoj da tražiš rješenje u nekim ljudima, da tražiš rješenje, kao što malo prije kazao, u čarobnom štapiću, da očekuješ dan da ti se samo u životu otvori i riješi. Ti moraš prvi korak prema Allahu. Priznaj svoje greške, priznaj svoje grijehe, priznaj da si ti rob, da je Allah rab. Kreni prema njemu korak jedan, Allah će 10 prema tebi. Kreni hodajući, Allah će trčeći prema tebi. Izliječi uzrok, vidjet ćeš kako se posljedica rješava. Ali nemoj da se stalno žališ na probleme, da govoriš da ne možeš više, da te iskušenja slomiše, da te nepravda boli i da se opterećuje posljedicama, a ne vidiš šta je uzrok tog tvoga stanja, subhanallah. Ko mi se približi za pedalj, ja ću se njemu zalakat. A ko mi se približi za lakat, ja ću se njemu zahvat čitav. Ko mi krene hodajući, ja ću njemu trčići. Spoznaj kakvog gospodara imaš. Vi znate, kad se otac i majka naljute na svoje dijete, subhanallah. Roditelji znaju, kad naljute se, posvađaju se, pogotovo kad je manji. Možda ga otjeraju na spavanje, neće neka dijete da sluša. I u suzama dijete ode od oca i od majke da zaspiju svoju sobu. Ne prođe ni pola sata i otac i majka dođu da zagrle, da poljube dijete, da ga pokriju, da vide fali mu nešto. Prije pola sata ime izvuko, da kažem, živce do kraja. Naljutio ih, rasrdio ih. Nakon toga dođu i gledaju fali šta djetetu. To je ljubav stvorenja prema stvorenju. Zamisli kakva je ljubav stvoritelja prema stvorenjima svojim. Razmišljaj o uzroku svoga stanja i prestani biti opterećen posljedicama. Okreni se gospodaru. Vidi veličinu svoga gospodara. Jer ko zavoli Allaha, ko spozna Allaha, zavoli ga. A kad zavoliš gospodara, nema više tog tereta na dunjalku kojeg ne možeš prebroditi. Braćo i sestre, nije razlika između vjernika i nevjernika, između vjernika i licemjera, u tome da vjernik nema iskušenja. Nije razlika u tome. Razlika je u tome da vjernik, kada zna za Allaha i koji zna za Allaha, ima možda i više musibeta i iskušenja nego nevjernik. Ali u svakom trenutku ovog prolaznog dunjaličkog života on ima zadovoljno i zahvalno srce, jer zna koga na iskušenja stavlja. I takvog insana više slomiti ne možeš. Takav insan ne može nezadovoljan biti. Takav insan, bez obzira kad mu teškoća dođe, vrati se svome gospodaru, jer zna koga je stvorio i zna kome ide. Okreni se bićem svojim Allahu dželešanuhu.